Zbog tajnosti postupanja ne možemo komentirati konkretan slučaj, kao i zbog medijskog linča koje konstantno se provodi prema navijačkoj grupi Bad Blue Boysa. Ono što želim reći je, dakle, u medijima se već počelo plasirati informacije kako Hrvatska ne može odbiti provođenje europskog uhidbenog naloga. Ona može odbiti provođenje europskog uhidbenog naloga, nije puki izvršitelj naloga iz Grčke. Dakle, do sada je od 2016. godine preko 300 europskih uhidbenih naloga odbijeno izvršiti u Europskoj uniji zbog nedovoljnog jamstva da će se osobama koje su izručene poštovati temeljna ljudska prava zajamčena člankom 4 Europske povelje o pravima, koja propisuje zabranu mučenja i nečovječnog postupanja. Iz dosadašnjih informacija mogli smo vidjeti da hrvatski građani u grčkim kazamatima i zatvorima nisu imali temeljne uvjete za život. Prema tome, hrvatski sud ima sva moguća ovlaštenja pravna koja proizlaze iz domaćih zakona, iz europskih propisa, da odbije provesti europske uhidbene naloge i odbije izručenje hrvatskih državljana Grčke. To je to. Jel vaša prijatelja uviđena istražni zatvor? Ne bih komentirao.